Bačić, izvolite. Hvala vam gospodine predsjedniče, drago mi je da vas vidim na vašem mjestu. Ja prijavljam povredu Poslovnika zbog toga jer gospodin Pavić je povrijedio moje vjerske osjećaje. Naime, on želi da se mi klanjamo novoj zlatnoj teladi, a mene to boli. Nema potrebe da se klanjamo ikom u Europskoj uniji koji zapravo ne rade u interesu Republike Hrvatske. Dobro, dobivate i vi opomenu jer ste replicirali. Kolega Zekanović, izvolite. Poštovani predsjedniče, članak 238. Ovdje moram još jednom upozoriti hrvatsku javnost da kolega Raspudić i kolega Grmoja, koji danas su u koroti zbog kune hrvatske koja je otišla u povijest, kad su imali priliku zauzeti se malo za kunu i sudjelovati u referendumu, radili su apsolutno sve da referendum za zaštitu hrvatske kune ne uspije. A danas žale za hrvatskom kunom, kolega, odnosno krivo je zbog eura. Dobivate opomenu, isto tako replika, ali sad idemo dalje, kolega Đakić, Milanović Litre, gledajte. Samo malo vas molim. Dakle, ovo je sada namjerno obijesno kršenje Poslovnika, jer se koristi povreda Poslovnika kako bi sad mi raspravljali, a mi danas imamo glasovanje. Nakon glasovanja je slobodni govor. Ja vas pozivam da svi koji imate što zakazati, to napravite u slobodnim govorima, jer ovo ne vodi nikuda. Ovo je namjerno, evidentno kršenje procedure i dovodite i mene u neugodnu situaciju. Dijelim ovdje bez veze opomene zato što se namjerno ne držimo reda. Mogu shvatiti jedan put, dva put, ali sada se ovo pretvori u sat vremena povrede Poslovnika je bez veze. Izvolite, kolega Đakić. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Pa povrijeđen je članak 238. S obzirom da su u većini kolege govorili o tome da se ne klanjaju nikome i za ništa i da ih to jako boli, ja sam primijetio da oni stvarno insinuiraju i ne govore istinu, jer vidljivo je da se klanjaju samo Milanoviću koji ih instruira kako da postupaju. Kolega Đakić, to je isto tako bila replika i dobivate opomenu i vi. Kolega Milanović Litre, izvolite. Hvala vam poštovani predsjedniče Sabora. Članak 238. Kolega Zekanović je zadnja osoba koja ima nekome ovdje nešto prigovarati oko eura ili oko bilo koje programske smjernice za koju se on zalagao, kao što je Marakeški sporazum, kao što je Istanbulska konvencija, kao što je euro. Gospodine Zekanović, vi ste sada u vladajućoj većini koji su sve to proveli i koji su uveli euro, a sada prebacujete nekome drugome ovdje, zašto su oni sada protiv eura? A daj se vi sami sa sobom dogovorite koje politike zastupate. Kolega Milanović Litre, dobivate drugu, je to druga opomena, jel? Da. Možemo sad nastaviti dalje. Evo, kolega Zekanović, izvolite. Poštovani, 238, naravno, interesantno je da ja čak nisam ni obratio na pažnju na kolegu koji je imao 19 glasova, jer nije vrijedan spomena. Međutim, ipak ću, kad me već prozvao, napomenuti da je kolega glasovao, odnosno svojim nedolaskom, napravio da se u Hrvatskoj ne obučavaju ukrajinski vojnici. A najveći je obožavatelj Ukrajinaca, tobože. Dakle, jako bitno. Obiteljski povezan sa Ukrajinom, a glasovao kako je htio. Hvala kolega Zekanović, dobivate i vi drugu opomenu. Kolegice i kolege, samo malo kolega Litre, molim vas. Sad bi trebali glasovati. Mi sad vodimo rasprave koje nemaju veze uopće niti sa točkom o kojoj glasujemo. Ovo nema veze ni sa čime. Koju poruku mi sad šaljemo onima koji nas gledaju? Pa da, ali kad skrenemo u raspravu o ukidanju, onda kažete da želimo vam oduzeti pravo da govorite. Ovo nema nikakvog smisla sad. Kolega Milanović Litre, izvolite. Hvala vam poštovani predsjedniče Sabora, povreda članka 238. Kolega Zekanović očito ima problema sa hrvatskim zakonom zbog kojeg sam ja ovdje danas u Saboru. Sa 9 i nešto tisuća osvojenih glasova ispred stranke Hrvatske konzervativne stranke, koje on sam to zna, samo se sad pravi da se ne sjeća toga. A što se tiče podržavanja Ukrajinaca, gospodine Zekanović, ja ne samo da podržavam Ukrajince, ja ljubim Ukrajince svaki dan prije spavanja. Pa sad vi možete meni pričati što god hoćete, ali to je činjenica, pa sad... Dobro, kolegice i kolege,
Dobili ste treću opomenu, kolega Milanović Litre, ne možete više govoriti danas dok traje glasovanje. Pa sada idemo glasovati o zaključku. Zaključak glasi: prihvaća se izvješće predsjednika Vlade Republike Hrvatske o održanim sastancima Europskog vijeća u 2022. godini. Molim glasujmo.